nakon toliko godina u šumi Brezovica službeno obilježavamo dan antifašističke borbe. Zadnje dvije godine pod pokroviteljstvom hrvatske vlade, što ranije nije bio slučaj, što vidim kao dobar pokazatelj. Dakle, nije ovo iskorjenivo i neće ovo tek tako nestati. Taj korijen je dubok, osjećaj, emocija, jer to je sastavni dio hrvatskog puta, jedna od onih žila koji čine naš korijen. Poštovani drugi hrvatski predsjedniče, gospodine Mesiću, treći hrvatski predsjedniče, gospodine Osipoviću, poštovani zaslanici, župane Celjak, ministre Malenica i svi drugi dragi i visoki gosti. Prošle godine slavili smo i obilježavali 80. godišnjicu ustanka okupljanja prvog partizanskog odreda u šumi Brezovica. Taj odred i pokret koji je iz njega izrastao je hrvatski narod stavio na onu mirniju, sigurniju, ljepšu stranu povijesti, jer bez tih ljudi i bez onih koji su ih organizirali, hrvatsko ime i hrvatska reputacija bili bi okaljani kako nisu bili okaljani nikada u povijesti. Ono što se dogodilo u travnju 1941. godine, kada je prvi puta nakon toliko i toliko od stoljeća, voljom velikih sila Berlina i Rima, osnovana nezavisna država Hrvatske, vrlo brzo pretvorilo se u jedan zločinački projekt za koji je danas teško vjerovati da je u stvari postojao. Ta država nije mogla nastati prvih dana bez da je veliki dio hrvatskog naroda to odobravao. Mogla je biti nametnuta. Međutim, činjenica da je već nakon 2,5 mjeseca, nakon 3 mjeseca, formiran prvi hrvatski partizanski odred, sastavljen većinom od Hrvata, govori o tome da Hrvati tu državu nisu prihvatili.